Živimo u svijetu kojim vlada virtualni novac u bankama i burzama, bez ikakvog pokrića u financijskom ili bilo kojem drugom smislu. Mickey Mouse, sustav nepostojećeg novca, nastoji se održati na način da se građanima što više oteža ili u potpunosti onemogući podizanje gotovine. KBC Brussels otkazuje račune onima koji se drznu podignuti dio vlastitog novca s vlastitog računa. Danas gotovo ne postoji banka koja može preživjeti da 1%, samo 1% štediša zatraži isplatu svog novca. To se dogodilo i u Americi. Ukidanje ili zabrana gotovine neće spasiti financijski sustav, jer se on jednako raspada i u slučaju prekomjernog štampanja gotovog novca ili prekomjernog izmišljanja virtualnog novca. Hvala.